Zagrijavanje možemo podijeliti također na opće, specifično i specijalno. Šta to znači? Pa evo recimo ovako, imate glavni dio treninga u kojem ćete trčati 10 puta 100 metara na 90% od maksimuma. Znači to vam je glavni dio treninga. Da bi bilo opće zagrijavanje, vi ćete podići tjelesnu temperaturu, lagano se pripremiti. To bi moglo biti lagano trčanje. Znači vi lagano trčite, to je opće zagrijavanje. Nakon toga je specifično, pošto imamo trčanje u glavnom dijelu treninga, radit ćemo skipove, marširanja, školu trčanja itd. To bi bilo specifično, znači specifično je za trčanje. Imate specijalno koje se odnosi na istu tu vježbu samo sa manjim intenzitetom. Znači isto ćemo trčati par puta po 100 metara, ali nećemo ići na 90% nego 60-70%. Ako je pak u glavnom dijelu treninga cilj recimo 5 puta 5 ponavljanja čučnjeva, znači neki teški čučanj, tada opće zagrijavanje može biti gaženje bicikla, znači bicikla ergometar. Nakon toga ide specifično, kombinirane vježbe sa utegom, pošto ćete raditi sa utezima, tipa 5 ponavljanja uspravo, 5 ponavljanja good morning, 5 ponavljanja čučanj sa praznom šipkom sa 20 kg, deadlift, biceps, pregib, napravite jedan ili dva kruga takva. I nakon toga ide specijalno zagrijavanje, ta ista vježba, smanjeno opterećenje. To znači, ako je tebi, ćeš raditi 5 petica sa 100 kg, u specijalnom zagrijavanju ćeš napraviti sa 50 kg jednu ili dvije serije, možda 10-12 ponavljanja. Znači, opće, specifično i specijalno zagrijavanje.